Днес в залата на образователния център бяха подписани договори по конкурса за помощ и подкрепа на селско-стопански производители, който бе обявен от община Цариброд съвместно с Агенцията за регионално развитие Юг и фондация Ана и Владе Дивац. На подписването присъстваха представители на Регионалната агенция за развитие Юг, кмета на общината Владица Димитров и Драган Манчев, член на Общинския изпълнителен съвет. Ugovore za subvencionisani beskamatni kredit potpisalo je 14 poljoprivrednih proizvođača kojima je dodeljeno ukupno 2 miliona i 300.000 dinara iz Fonda za razvoj poljoprivrede. Poljoprivrednicima je za nabavku različite opreme i priključnih mašina dodeljeno od 120 do maksimalnih 300.000 dinara, pri čemu je 30% nepovratnih sredstava, a ostalih 70% vraćaju fondu bez kamate u naredne 3 godine. Pčelar Stojan Stanulov iz Dimitrovgrada i Aleksandar Manić iz sela Izatovci, koji se bavi ovčarstvom, korisnici su ovog kredita po drugi put. Ja sam uglavnom pčelar i u oblasti pčelarstva koristim ova sredstva. Prošle godine sam uzeo opremu, znači centrifuge električne, ono savremenije opreme, a ove godine će nešto košti se da poboljšamo nešto priplotne matice, pčele i tako za to. Koji iznos kredita? Prošle godine bilo 150.000, sada je 300.000. I kako ste zadovoljni? Da, nema šta da se kaže, ko danas daje kredit bez kamate i bez ovo to. Nešto koje je povoljno i koje može da se iskoristi. Ko ga iskoristi na pravi način, mislim. Ako ga ne iskoristi na pravi način, onda je džabe to sve. U svrhu proširenja objekta za zovce, zagrada zovce, nastrešnica, to jest ispust zovce, tako da nadograđujemo objekat koji smo izgradili prošle godine. Jel ste koristili do sada sredstva ovog fonda? Jesmo, prošle godine za kupovinu kvalitetnih priplodnih grla, sada su već ovce gotove, tako da... Koliko sredstava dobijete? 270.000 ove godine. Kako ste zadovoljni? Pa zadovoljen sam, recimo na početku, dok smo sada u razvoju, jako znači ova sredstva, jer to je praktično kredit bez kamate. Zadovoljna je i Nina Vasov, koja je konkurisala za uzgoj koka nosilja. Dobijem 180.000 dinara i prezadovoljna sam. Zahvaljujem se opštini Dimitrovgrad kao i fondaciji Vlade Ane Divac. Fond za razvoj poljoprivrede formiran je protekle godine sa ciljem pružanja podrške poljoprivrednim proizvođačima na teritoriji opštine Dimitrovgrad, kada je 2 miliona obezbedila opština, a pola miliona dinara fondacija Ana i Vlade Divac. I sa tim sredstvima podržano 18 gazdinstava. I ove godine opština je učestvovala sa 2 miliona dinara, a preostalih 300.000 dinara su sredstva vraćena iz prošlogodišnjeg kredita. Predsednik opštine Vladica Dimitrov smatra da je ovo pravilniji način subvencionisanja poljoprivrede. Mi smo godinama unazad izdvajali ogromna sredstva za poljoprivredu, ali nisam siguran da je sve to dalo pravi rezultat, odnosno vrlo mali procenat sredstava se je vratio kroz razvoj, da kažem, poljoprivrede, odnosno vrlo mali broj poljoprivrednika je napravilo korak više u odnosu na ono što su imali ranije. Pođite zdravom logikom. Ako ja treba da sufinansiram dobar deo sredstava, a opština mi pomaže u nekom smislu, ja ću da tražim pomoć za ono što mi stvarno treba. A ako opština da 100% sredstava, a ja nemam nikakvu učešću u tome, ja ću da tražim bilo šta samo koliko da mi da. Tako da je ovo mnogo bolji i pravilni način u stvari subvencionisanja poljoprivrede i ja sam siguran da ćemo mi za 2 ili 3 godine krenuti samo u ovakav vid finansiranja. Ovakva koncepcija fonda je zadovoljavajuća i za opštinu i za poljoprivrednike i ima perspektivu, rekao je Dimitrov. Ideja je bila da se stalno sredstva vraćaju u fond. Opština će nekoliko godina sa svojih par miliona povećavati ukupnu masu fonda, ali kada kroz 2 ili 3 godine počnu da se vraćaju značajnija sredstva, mi ćemo za nekih možda 3 godine imati 10 miliona u tom fondu, a on će eksponencijalno rasti iz godine u godinu. I onda će to biti ozbiljan fond s jedne strane i moći će ozbiljnije da pomogne poljoprivrednicima i bit će praktično samoodrživ. I to je nešto što do sada nismo imali. S druge strane, dobra strana u toj koncepciji je upravo Regionalna razvojna agencija JUK koja daje svoju logistiku. Ona prati i finansijsku
i finansijski deo ugovora sa poljoprivrednicima i namenski deo, dakle, da li su sredstva namenski potrošena ili utrošena, i to je jako bitno. Praktično su nam oni finansijska kontrola i kontrola u stvari utroška sredstava. To je ono što nam uvek fali u lokalnoj samoupravi. I to je u stvari način da se sredstva stvarno potroše onima kojima trebaju, a da opet fond ima dovoljno para za neke buduće i sledeće poljoprivrednike. Fond je pokrenut protekle godine na inicijativu opštine Dimitrovgrad, koja propisuje uslove šta će se kreditirati u skladu sa onim što je najviše potrebno lokalnom stanovništvu, kaže Dragana Stojanović, direktor Regionalne razvojne agencije Jug. Oni su prepoznali ovakav vid finansiranja gde se daje mogućnost malim poljoprivrednim proizvođačima koji nisu vidljivi bankama da mogu da investiraju u svoje poslovanje. Funkcioniše tako što vi dobijete odmah sredstva. Prva godina vam je grace period, kredit je na 3 godine, bez kamate je, i lokalna samouprava, opština Dimitrovgrad, daje 30% bespovratno sredstava. Na taj način vi faktički prvu godinu dobijete gratis, a onda u drugoj i trećoj godini vraćate, znači, onaj ostali deo. Bitno je samo da se do kraja kalendarske godine vrati taj deo koji je predviđen. Tako da sami poljoprivredni proizvođači mogu da diktiraju tempo kad im najviše odgovara da vrate deo kredita. Očekivanja su da će iz godine u godinu rasti interesovanje poljoprivrednika za ovakav vid podrške. Световни ден на Червения кръст и Червения полумесец се отбелязва всяка година на 8 май. Това е начин да се отдаде почет на хората, които в тези хуманитарни организации работят в полза на хората в своите общности. Широм света от 1948 година 8 май, рожден основача Червенок кръста Анри Динана, се обележава като Светски дан Червенок кръста и Червенок полумесеца. O najvećoj i najstarijoj humanitarnoj organizaciji na svetu u emisiji Radio Caribroda od 9:30 govorio je Nikola Jordanov, predsednik Dimitrovgradskog Crvenog krsta. Svake godine društva Crvenog krsta i Crvenog polumeseca u svetu organizuju različite aktivnosti kako bi istakli jedinstvenu ulogu pokreta u svojim zemljama. Globalnu i nezavisnu mrežu Crvenog krsta čini oko 11,7 miliona aktivnih volontera i 450.000 zaposlenih. Međunarodni pokret Crvenog krsta i Crvenog polumeseca radi u zajednicama u 192 države, pružajući različite vrste pomoći za gotovo 160 miliona ugroženih ljudi. Crveni krst u Republici Srbiji svojim različitim humanitarnim programima je stigao do 1,5 milion ljudi, jačajući zajednicu kroz svoje socijalne i zdravstvene programe. Nacionalna društva Crvenog krsta i Crvenog polumeseca pomažu milionima ljudi. Nastoje da odgovore na potrebe ljudi u nevolji, na potrebe svoje zajednice, jer zapravo zato i postoje. Humanitarni duh koji vlada Crvenim krstom postoje od samog početka i vezan je za bilo koju situaciju u kojoj je ljudskom biću potrebna pomoć drugog ljudskog bića. Vodilja u radu je pristup koji je univerzalan, vođen osnovnim principima humanosti, nepristrasnosti, neutralnosti, nezavisnosti, dobrovoljnosti, jedinstvom i univerzalnošću. Svuda u svetu Crveni krst postoji za svakoga. Zato danas 8. maja slavimo hrabrost i dostignuća naših volontera i zaposlenih, čija podrška spasava i menja živote najugroženijima i obavezuje nas na humanost svakog dana. Za Crveni krst Srbije 8. maja je početak nedelje Crvenog krsta, koja traje do 15. maja. Crveni krst Srbije nastao je 1876. godine i jedno je od najstarijih nacionalnih društava u svetu, koje je posebno cenjeno po svojoj programskoj razvijenosti i značajnoj volonterskoj bazi, ističe Jordanov. Danas je Crveni krst Srbije nacionalno društvo, međunarodno priznato 2006. godine. Danas Crveni krst čine 183 organizacije Crvenog krsta u gradovima i u opštinama i dve pokrajinske organizacije. Kroz različite socijalne programe Crveni krst Srbije pomaže socijalno ugroženo stanovništvo u Republici, i to preko 10% od ukupnog broja stanovnika. Srpsko društvo
Crvenog krsta je formirano kao jedno od prvih 15 u čitavom svetu. Dakle, Crveni krst postoji 147 godina. Svoje programske aktivnosti Crveni krst realizuje zahvaljujući pomoći 70.000 volontera i stručnom angažovanju 750 zaposlenih u mreži Crvenog krsta Srbije. U saradnji sa donatorima Crveni krst Srbije realizuje 64 različita programa i 10 javna ovlašćenja. Međunarodni dan Crvenog krsta i Crvenog polumeseca je prilika da pozdravimo svakodnevni ogroman rad koji ulažu milioni posvećenih volontera, angažovanih na spašavanju i poboljšanju života ugroženih ljudi. Kampanja obeležavanja Svetskog dana i nedelje Crvenog krsta ima za cilj da poveže ljude kroz jedinstvena dela humanosti i podsjeti naše sugrađane da mogu svojim gestom, delom i dobrom voljom da učine svet humanijim i boljim mestom za život. Zaposleni i volonteri Crvenog krsta realizuju aktivnosti poštujući principe organizacije koji postaju njihova trajna lična ubeđenja i na taj način sve što čine, čine od srca. Ciljevi obeležavanja su da se istakne požrtvovanost volontera i zaposlenih u Crvenom krstu u sprovođenju humanitarnih aktivnosti, da se promoviše lokalni i globalni značaj pokreta Crvenog krsta, da se pozovu građani da se pridruže u realizaciji humane misije i da sami učine gest humanosti, kao i jačanje značaja podrške organizacijama Crvenog krsta od strane lokalnih samouprava. Organizacija Crvenog krsta u Dimitrovgradskoj opštini će povodom praznika organizovati različite aktivnosti, ističe Jordanov. U periodu nedelje Crvenog krsta, to jest u periodu od 8. do 15. maja, realizovat će se brojne i već afirmisane aktivnosti Crvenog krsta, kao što je prevencija nasilja, akcija Paket za novorođenu bebu, obeležavanje Nacionalnog dana dobrovoljnih davalaca krvi 11. maja, kao i predavanje iz prve pomoći za učenike. Na kraju, svim volonterima i zaposlenim u Crvenom krstu izražavam zahvalnost i čestitam Svetski dan Crvenog krsta i Crvenog polumeseca sa željom da budemo još humaniji, da činimo gestove humanosti svi i to uvek kada postoji potreba za bilo kojom vrstom pomoći. Humanitarna organizacija Crvenog krsta u Dimitrovgradu se prilagođava situaciji, organizuje svoje programe i aktivnosti na način kako bi nastavila da pruža pomoć najugroženijim građanima, ljudima koji su zbog pojave nove krize dodatno ugroženi, kao i marginalizovanim grupama. На 1. јуни тази година своја 101. рожден ден ще празнува Бранко Савов, който в момента е настанен в дома за стари хора. Екип на радиотелевизија Цариброд посети дядо Бранко. Вижте какво заснехме. Поводом престојећег 101. рођендана Бранка Савова, ekipa radiotelevizije Caribrod posetila je dom za stare i nezbrinuta lica. Savov je rođen 1. juna 1922. godine u selu Poganovo i život ga nije nimalo štedeo. Rođen sam u selu Poganovo. Sad sam se, služio sam i vojsku 3 godine. Pa sam se oženio, 3 dece, 2 ćerke i sina. Ama sina izgubi pre 5-6 meseca i sad sam sam ostao. Svoj radni vek započeo je kao vrlo mlad u rodnom selu, a potom nastavio da živi i radi u Nišu. Nakon mukotrpnog rada dobija invalidsku penziju. Pa ovako treba smijemo oko 26 i tako. Posle gde ste bili? Gde ste radili? Gde ste radili? Pa prvo u telo sam radio na Crepanu i na Vlačaru. Pa se ja postavio od celim u Nišu. Mučio sam se ceo život. Radeo sam u Žitopromet, u Mlin. Sam bio 20 godine magaciner. I sam otišao na invalidsku penziju. Opterećen sam bio mnogo. I tako. Uprkos teškom životu i nemilom događaju koji ga je zadesio, nema drugih pritužbi.
Zadovoljan je uslugama koje mu pružaju u domu za stare, a jedini problem, kako kaže, su godine. Nije mi loše. Imam sve usluge šta treba. Čuvaju ni dobro, ne mogu se požalim ni na hranu, ni na osoblje koje radi sa nas. Sve to fino, samo to je godine mnogo. Iako je iza njega ceo vek i prošlog leta je zakoračio u drugi, s nestrpljenjem čeka svoj rođendan. Juna meseca sad, punim, sad 1. juna mi je rođendan. 101. je li tako? Jesi. 101. godina. 101. rođendan. Prva li je, druga li je, treća li je. 22. ste rođeni, je li tako? 22. E, tako. Želim vam da vas posluži zdravlje. Još koju godinu da si poživite lepo. Od porodice ostale su mu dve ćerke, od kojih jedna živi u Dimitrovgradu, a druga u Užicu. Sina je, nažalost, izgubio. Ne vidi i ne čuje dobro i, kako sam kaže, teško se hrani. Ali i pored svih nedaća koje su ga pratile, naš sagovornik, stogodišnjak, vedrog je duha. Срештата од 24-тиот круг фудбалистите на балкански като гости во Бор постигнаха осма поредна победа во пролетната част од првенството во зона Исток, като се наложиха над домашните ОФК Слатина с резултат 4-0. Давор Петров на два пати растрси мрежата на вратарија на Слатина, а Немања Иванов и Саша Васов добавиха по едно точно попадение. Старши треньорот на Балкански Небојша Рангелов е доволен од играта на одбора си, особено през второто полувреме. Тој смята, че този мач е един вид подготовка за предстојаштото дерби. Од самог почетка утакмица се видели да смо доста квалитетнија и конкретнија екипа. Боље смо играли у полју, стварали шансе, али нажалост у том првом делу игре смо их и промашивали, што е doprinjelo da uđemo u neku nepotrebnu nervozu, počeli smo da žurimo u završnici i sve je to doprinjelo da se na pauzu ode rezultatom 0-0. Na pauzi između dva poluvremena sam od igrača tražio samo da se smire, da povrate fokus jedino na igru, što su oni ispoštovali. Već na otvaranju drugog poluvremena Davor Petrov je postigao pogodak glavom, doveo nas u prednost i u jedan mirni tok igre. Ubrzo smo posle jedne dobre akcije i centra šuta Krumova postigli drugi pogodak. Strelac je ovog puta bio Nemanja Ivanov i do kraja utakmice domaća ekipa je teško dolazila i do poseda lopte i do našeg gola. Mi smo uspjeli da sa još dva pogotka bukvalno dotučemo protivnika i ubedljivo triumfujemo. Strelci u tom periodu igre su bili još jednom Davor Petrov i Saša Vasov iz slobodnog udarca. В момента Балкански е втори във временото класиране с 53 точки в актива, 6 точки зад Джердап, който предвид програмата до края на първенството има големи шансове да остане на първо място и следващия сезон да играе в Сръбската лига. На трето място е Бор 1919 с 52 точки и мач повече от Балкански, а на четвърто Танаско Райс 49 точки. По всичко личи, че тези 4 отбора ще определят върха на класирането до края на сезона. В 13-тия кръг на Пиротска окръжна лига футболистите на Желюша в събота като гости се наложиха над Звезда Блато с резултат 2-1. След този кръг желюшаните продължават да са четвърти във временото класиране с 14 точки в актива, а през идния уикенд приемат осмокласираните Спартак Пирот, които имат 9 точки в актива. Отборът на спортен клуб по тенис на маса Цариброд утре ще играе среща от предварителните баражи във втора лига за мъже по тенис на маса за влизане в първа лига. Царибродският отбор от 18 часа в Ниш ще се изправи срещу Раднички и Крагуевац, а победителят от този матч ще играе в баражите на 21 май в Цариброд с още два отбора. Два от трите отбора ще се класират в първа лига на Сърбия.
Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srbije pozvalo je građane koji poseduju neregistrovano oružje da ga do 8. juna ove godine predaju najbližoj policijskoj stanici. Poziv se odnosi na sve vrste oružja, minsko-eksplozivna sredstva, delove za oružje i municiju koju su građani protivpravno držali. Građani koji sami predaju nelegalno oružje u navedenom periodu neće krivično odgovarati niti snositi bilo kakve posledice, a ne moraju dokazivati ni poreklo oružja. Posle tog roka suočit će se sa strogim kaznama. Oružje u nelegalnom posedu građani bez ikakvih posledica mogu predati svakog dana od 7 do 19 časova. U Novom Sadu se od 20. do 26. maja održava 90. jubilarni sajam poljoprivrede. Lokalna samouprava organizovat će prevoz za poljoprivrednike sa teritorije opštine Dimitrovgrad, saznajemo u Kancelariji za poljoprivredu i zaštitu životne sredine. Poljoprivredni proizvođači koji su zainteresovani da posete sajam u Novom Sadu mogu se prijaviti u Kancelariji najkasnije do 15. maja. Ministarstvo poljoprivrede je od početka aprila raspisalo 6 javnih poziva za dodelu premije i subvencija u poljoprivredi. Javni pozivi raspisani su za premiju za mleko, davanja po hektaru, subvencije za krave za uzgoj teladi za tov, subvencije za priplodna grla, kao i za tov junadi, svinja, jagnjadi i jaradi. Također, raspisan je i javni poziv za podsticaje u stočarstvu po košnici pčela. Sve prijave obavljaju se preko aplikacije e-Agrar, s tim da su poljoprivrednici dužni da pre toga izvrše obnovu gazdinstva i unesu eventualne promene, također preko aplikacije e-Agrar. Na veliki pravoslavni praznik Đurđevdan 6. maja u Beočinu je održan Kup Srbije za kadete, juniore i seniore u katama i borbama. Učestvovalo je više od 1100 karatista iz 74 kluba Karate Saveza Uže Srbije, Beogradskog Karate Saveza i Karate Saveza Vojvodine. Svoje učešće imala su i dva člana Karate Kluba Caribrod. Zbog nemilih događaja koji su zadesili Srbiju i proglašenje trodnevne žalosti, ova sportska manifestacija počela je minutom ćutanja u znak poštovanja prema žrtvama iz osnovne škole Vladislav Ribnikar i Mladenovca. Za državni kup iz karate kluba Caribrod prošle nedelje u Raškoj plasirali su se Angel Ivanov, koji je nastupio u kategoriji juniora 2008. godište, apsolutni nivo, i Matej Andonov u kategoriji kadeta 2009. godište, klasa C. O utiscima sa turnira govori trener Goran Krstić. Utisci su očajni, bez obzira što smo putovali dugo i što je lako Beočin u odnosu na naš Dimitrov, da kažemo skoro na drugom kraju zemlje, to nam nije smetalo da izađemo i da se vrhunski predstavimo u Kataru. Ono što je meni smetalo, najgore što su sudije forsirale takmičare, slobodno mogu da kažem, iz regiona Vojvodine i Beograda. Angel je u juniorskoj konkurenciji radio sa takmičarom iz Pandišta, bio je daleko bolji od njega. Ajde bar da su dali 2-1, svi su dali pobedu u drugom takmičaru. Mati je u kadarskoj konkurenciji radio sa takmičarom iz Sombora. Znači, dečko je čak i jedan element iz KT, znači, gasto, odradio ga je loše, pa se posle, znači, izgubio ravnotežu, pa to se kažnjava s diskvalifikacijom. Nebitno, svi su prošli preko toga i 3-0 za tog dečka. Nisam hteo da uložim žalbe, zato što u Karate Federaciji ne vredi da ulažete žalbe, prvo se to mora plaća, treće sudije, kad odlučuju, one nikad ne prelaze preko svoje odluke. Naravno da je i moja i od predsjednika bila velika odgovornost za tu decu, da im pokazujemo pre svega da se ne razočaravaju. Život je pune pravdi. Mi smo bili maksimalno disciplinovani i nismo i onako tešku situaciju u zemlji htjeli da otežavamo tako da se gore bunimo, da pravimo neke probleme, ali smo deci objasnili da su bili izuzetno dobri i da su trebali da pobede, pogotovo Mateja koji imao i šansu za medalju, njemu je ta pobeda bila izuzetno značajna da uzme bronzanu medalju, ali generalno sa izvođenjem kata naših takmičara ja i predsjednik smo maksimalno zadovoljni. Angel Ivanov je u svojoj kategoriji uspeo da stigne do četvrtfinala i ostvario plasman između 6. i 8. mesta. Matej Andonov je uspeo da stigne do polufinala gde je izgubio u borbi za bronzanu medalju od takmičara iz Sombora. Inače, mladom Andonovu je ovo bio prvi nastup u karijeri na ovako velikom turniru kakav je državni kup.
O nastupu karatista Carevroda trener Krstić kaže. Kate su bile odlične. Od početka kate preko kimea, ritma kate, forme, čvrstine, koncentracije, fokusa. Znači svi oni kriterijumi za dodelu poena u katama kod nas su, što se mene tiče sad, a da sad ja verovatno pričam subjektivno, su bili odlični. Jedino što bi našo zamjerku mojim takmičarima je što malo treba da spustimo dubinu stava. Što je stav dublje, bolje ravnoteža, odata se i bolje izvode udarci. Međutim, to je finesa koja može da se otkloni na treninzima, nije to nikakva greška. Čvrstina, snaga, ritam kate bio izuzetno dobar. Ja se nadam da u narednom periodu i Angel i Mateja se vinu u sam vrh Srbije. Imali smo impresije i od ostalih trenera da nam kažu da su bili izuzetno dobri i da i oni žele što je takva sudijska odluka. I nema preve, naša deca su došla zadovoljna, srećna i zvjačina, što je najbitnije. Karatistima Carevroda do kraja polusezone predstoji još nekoliko klubskih turnira, kao i polaganje za nova učenička zvanja juna meseca. Marija Gabriela je nominacijata na GERB za premijer. To vas opšti liderat na partijata Bojko Borisov od parlamentarnata tribuna. Borisov komentira če najpravilno to mjesto od koje to da anonsira idejite i namerenijata na GERB je parlamentarnata tribuna. Toj se opštiče lično Gabriel šte provež da sreštite su stanalite i šte poeme svojite odgovornosti kato kandidat za premijer. Včera Borisov posočiče razčitana PPDB za podkrepana kabinet kato vtora politička sila. Ako obačete porodolžat da otkazvat takava, to togava se nadjavam na ostanalite partiji v Narodnoto sabranije, spodeli Borisov. Ministerstvoto na vatrešnite raboti na Republika Srbija prizova gražданите koji to pritežavat neregistrirano oružje da go predadat v najbliskoto policejsko upravljenije do 8. juni tazi godina. Molbata se odnasje do vsički gražдани koji to nezakonno pritežavat kakav to ideje vid oružje, mini i vzrivni veštestva, časti za oružja i bojepripasi. Гражданите koji to sami predadat nezakonno pritežavano to oružje v posočenije period, njama da nosijat nakazatelna odgovornost, nito šte nosijat posledstvija i ne sad lažni da dokazvat proishoda na oružjeto. Sledi stičane na tozi srok za neodzovalite se, predviždat strogi nakazanija. Nezakonno pritežavanite oružja mogat da se predavate od гражданите bez posledstvija seki den od 7 do 19 časa. Od 20. do 26. maj v Novi Sad se provežda jubilenije 90. selsko-stopanski panair. Mesno to samoupravljenije što organizira transport za selsko-stopanskite proizvoditelji od teritorijata na opština Carevrod, naučihme v službata po zemedelije i opazvane na okolnata sreda. Proizvoditeljite zainteresovani da posetijat panaira v Novi Sad moga da podadat zajavka v ofisa na službata najkasno do 15. maj. Opština Carevrod objavi konkurs za sofinansiranje, to jest finansiranje na projekti na združenija v oblasta na razvitijeto na turizma. Konkursat je otkrit do 26. maj. Predvideno je da se stimulirat projekti koji to popularizirat turistički produkti, destinaciji i rajoni na opština Carevrod, no i da se podobri samoto turističko predlagane i obslužvaštite dejnosti. Opštijat razmer na predvidenite sredstva za finansirane ili sofinansirane na programata v oblasta na razvitijetu na turizma od bjuđeta na opština Carevrod prestazi godina vzliza na blizu 2,5 miliona dinara. Združenije zainteresovani da stanat čast od publičnije konkurs mogat da podavat zajavljenije za projekti na stojnost od 100 do 850 hiljadi dinara. Cijalata neophodima dokumentacija za kandidatstvane može da bude istegleno od oficijalnija sajt na opština Carevrod. Želaještite moga da polučat dopolnitelne informacija na telefon 010-361-110 ili na e-mail turizam@dimitrovgrad.rs. Po tradiciji svetovnata sedmica na Červenija krst, svaka godina predstavitelji na opštinskata organizacija na tazi humanitarna organizacija poseštavat beneficijentite na doma na Stari Horav Carevrod. Vizitata i tazi godina ne be propusnata.
Predsednik opštinske organizacije Crvenog krsta, dr. Nikola Jordanov, u izjavi za radioteleviziju Caribrod, kaže da ova organizacija i dom za stare imaju uspešnu višedecenijsku saradnju. Poseta je u okviru Nedelje Crvenog krsta, u okviru programa Briga o starima, jer Crveni krst preko lokalne samouprave unazad više godina sarađuje sa domom za stare, tako da imamo i radnike po ugovoru koji brinu oko nege korisnika doma za stare. Ova poseta ima za cilj da prvo na trenutak ulepšamo život korisnika, drugo da korisnici shvate da nisu usamljeni, da o njima ne brinu samo njihovi najbliži i radnici doma za stare koji su zaduženi za njih, nego da brine celokupna društvena zajednica. Na neki način želimo i korisnike da afirmišemo, da se uključaju u javni život, jer mnogi od njih još uvek mentalno i fizički su sposobni, i na neki način da senzibilišemo društvo da na jedan drugojači način gleda na korisnike doma za stare, odnosno za ostarela lica preko 65 godina. Saradnjom sa opštinskom organizacijom Crvenog krsta zadovoljna je i direktorka ustanove Gabriela Petrov. Danas je po već višegodišnjoj tradiciji korisnicima prikazan dokumentarni i zabavni program iz produkcije radiotelevizije Caribrod, a oni su i tekako bili zainteresovani, kaže direktorka. Korisnici su jako zainteresovani i gledaju, čekali su ih sa nestrpljenjem zato što smo ih mi najavili. Imamo odličnu saradnju sa Crvenim krstom, njihovi radnici volontiraju kod nas. Već duži niz godina su kod nas i jako smo zadovoljni od njih. Ovi ljudi zaslužuju našu svakodnevnu pažnju, kaže Jordanov. Postoji takva grupacija gde njihova deca su ili udaljena i nisu u mogućnosti da im pruže adekvatnu zdravstvenu zaštitu, ili čak ponekad postoje određene konfliktne situacije, tako da ustanove takvog tipa socijalnog karaktera su od ogromnog značaja za takve ljude i pravi spas. Sigurno da nije lako kad neko čitavog života stvara, odgaji decu i dođe jutro kada mora da zaključa svoj dom, da ostavi najbliže i da dođe ovde. Međutim, ovde ima sigurnost i u svakom pogledu sagledavanje, tako da je od ogromne koristi postojanje ovog doma. Dom za stara lica svoja vrata za ljude trećeg doba otvorio je sada već daleke 1985. godine, a danas osoblje vodi brigu za oko stotinak korisnika. Publično to predprijatije Komunala saopštava će v ponedelnik 15. maj v krajgradski teselište i na 16. maj v Tornik v grada, šte bude izvršeno novo isprazvane na sinite košove, predznačeni za ishvrljane na recikliruemi otpadaci. Od Komunalac apelirat kam gražданите da postavijat sedovete si za otpadaci pred vhoda, kato odbeljazvat če služitelite ne sad lažni da vlizat v častni imoti. Днес в културниот центар учениците од основното училиште Христо Ботев изнесоха програма посветена на најважнија христијански празник Великден и на празника Гергиовден. Учениците од основно училиште Христо Ботев днес се представиха с богата програма под названије «Митове, легенди и обредни традиции на Великден и Гергиовден». Програмата подготвиха ученици од 6. и 7. клас помошта на Албена Котев, преподавател по български език и литература, и Донка Стојанова Николова, сотрудник на училиштето. Програмата има образователен характер и целта е учениците да научават за традициите и обичаите на нашите предци, каза Албена Котев. Програмата содржа просто така традицијата, показва традицијата на българския народ и ние се стараем чрез тези програми учениците да колкото може повече научават за традициите, за празниците, за фолклора, за
Onovako, eto, je mnogo važno da se zapazi prosto da sahranim onova всичко od našite predci. Относно днешното представяне на учениците, както и от положените усилия на двете учителки, своето въодушевление не можа да скрие и директорът на училището Милена Ставров. Наистина мога да кажа, че съм горда и с учениците, и с нашата преподавателка и госпожа Донка Стоянова Николова, защото наистина направих една прекрасна програма и така радвам се, че всичко беше наистина интересно и за учениците и за нас и научихме някои нови неща. Програмата беше проведена в два термина, а на нея присъства и генералния консул на Република България в Ниш Димитър Цанев. Вчера в Ниш отборът на клуба по тенис на маса Цариброд изигра мач от предварителните баражи срещу Раднички Крагуевац. Царибродският отбор спечели победа с 4-1, с което си осигури място в баражите за влизане в Първа лига на Сърбия. По две победи за царибродчани осъществиха Радослав Котев и Христо Христов. Баражите ще се играят на 21 май в Цариброд, а в тях, освен Цариброд, ще участват още два отбора. Два от трите клуба в баражите ще се класират за Първа лига на Сърбия. Оповестеният за утре традиционен Гергьовденски пробег с участието на състезатели от Сърбия и България се отлага заради работа по газопровода и непроходимостта на трасето, научаваме от организаторите клуба Лека атлетика Балкан. Новата дата за провеждане на това спортно събитие, според Александър Марков, председател на клуба, ще бъде след приключване на строителните работи, най-вероятно в края на юни. На жалост и по други път мора да отложим седмо джузианско търко паметник. Разлог е, що ипак не може да приправим стазу от стационара до паметника, с обзирам туто пролази траса газовода, тренутно са тамо радови и не би могли то да и нити я трчимо, нити да децу влачимо поред оних цеви. Тако да кад буду завршени радови на путу, ми ће да одржимо седму трку, отприлике негде било крајем јуна месеца. Javno preduzeće Komunalac ima preče pravo po ugovoru sa opštinom Dimitrovgrad za izvođenje radova na revitalizaciji lokalnih i mahalskih puteva, kao i letnjeg održavanja istih saobraćajnica, što podrazumeva čišćenje odvodnih i atmosferskih kanala, sečenje granja i šiblja. Vrednost ovih radova je 6 miliona 900.000 dinara, rekao je za radioteleviziju Caribrod pomoćnik predsjednika opštine Žan Conević. Mehanizacija se trenutno nalazi na potezu Lukavačke mahale Sveta Gora, a zatim će radovi biti nastavljeni na mahalskim i nekategorisanim putevima u Gornjoj Lukavici i selu Slivnica. Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srbije pozvalo je građane koji poseduju neregistrovano oružje da ga do 8. juna ove godine predaju najbližoj policijskoj stanici. Poziv se odnosi na sve vrste oružja, minsko-eksplozivna sredstva, delove za oružje i municiju koju su građani protivpravno držali. Građani koji sami predaju nelegalno oružje u navedenom periodu neće krivično odgovarati niti snositi bilo kakve posljedice, a ne moraju dokazivati ni poreklo oružja. Posle tog roka suočit će se sa strogim kaznama. Oružje u nelegalnom posjedu građani bez ikakvih posljedica mogu predati svakog dana od 7 do 19 časova. Opština Dimitrovgrad je raspisala konkurs za sufinansiranje, odnosno finansiranje projekata udruženja u oblasti razvoja turizma. Konkurs je otvoren do 26. maja, a predviđeni su podsticaji za projekte promocije turističkih proizvoda, turističkih destinacija i prostora Dimitrovgradske opštine i podsticanje unapređenja turističko-ugostiteljske ponude. Ukupan iznos sredstava planiran za finansiranje, odnosno sufinansiranje programa udruženja u oblasti razvoja turizma iz budžeta opštine Dimitrovgrad u 2020.
2023. godini iznosi 2,5 miliona dinara. U okviru javnog konkursa udruženja mogu podneti prijave za projekte u vrednosti od minimalno 100.000 do 850.000 dinara. Sva potrebna dokumentacija za konkurisanje može se preuzeti sa zvaničnog sajta opštine Dimitrovgrad. Dodatne informacije zainteresovani mogu dobiti na broj telefona 361 110 ili putem elektronske pošte na adresu turizam@dimitrovgrad.rs. Iz javnog preduzeća Komunalac najavljuju da će u ponedeljak 15. maja u prigradskim mesnim zajednicama, a u utorak 16. maja u gradu biti izvršeno novo pražnjenje plavih kanti namenjenih odlaganju reciklabilnog otpada. Iz Komunalca apeluju na građane da svoje posude za otpad postave ispred ulaza u dvorište, uz napomenu da komunalni radnici nisu u obavezi da ulaze u privatne posede. Pripadnici granične policije regionalnog centra prema Bugarskoj u zajedničkoj akciji sa policijskom upravom u Pirotu uhapsili su MG rođenog 1983. godine, državljanina Azerbejdžana, zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo nedozvoljen prelaz državne granice i krijumčarenje ljudi. Policija je na autoputu u blizini naplatne stanice Pirot Istok zaustavila automobil marke Chrysler, kojim je upravljao MG i u vozilu zatekla 10 irregularnih migranata bez dokumenata. Osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 sati i on će uz krivičnu prijavu biti priveden Višem javnom tužilaštvu u Pirotu. U Srbiji se danas obeležava Nacionalni dan dobrovoljnih davalaca krvi. Gostujući u emisiji Radio Caribrod od 9:30, predsjednik Crvenog krsta Dimitrovgrad Nikola Jordanov govorio je kako se Dimitrovgrad kotira na republičkom nivou po broju davanja krvi u odnosu na broj stanovnika. U poslednje vreme broj davalaca krvi u Dimitrovgradu je smanjen, a današnji dan je još jedna prilika da se uputi poziv ljudima da se priključe humanoj grupaciji davalaca krvi, istako je predsjednik Dimitrovgradskog Crvenog krsta Nikola Jordanov. Obeležavaju se sa ciljem da podignu pažnju javnosti o potrebama koje život znače, da se ukaže na značaj dobrovoljnog davanja krvi, potrebi da se obezbedi kontinuirano snabdevanje zdravstvenih ustanova neophodnim količinama bezbedne krvi, da se oda počast i priznanje svim dobrovoljnim davaocima krvi koji svojim humanim i nesebičnim činom pomažu da se spasu mnogi životi, da se apeluje na mlade ljude da se priključe humanoj grupaciji dobrovoljnih davalaca krvi i ujedno je i podsticaj odgovornima da daju podršku realizaciji postavljenih ciljeva. Od početka ove godine u Dimitrovgradu su organizovane dve akcije u februaru i aprilu u kojima je krv dalo 95 građana. Jordanov je analizirao i broj davanja i davalaca u Dimitrovgradu u posljednjih par godina. Broj dobrovoljnog davanja krvi u našoj opštini iz godine u godinu opada. Nekada smo bili pozitivan primjer svima i visoko se kotirali po broju davanja krvi, a sada smo malo ispod republičkog proseka. Na to je uticala staračka struktura stanovništva opštine kao i veliki broj mladih zapošljenih van opštine koji su u vreme sprovođenja akcija dobrovoljnog davanja krvi na radnim mestima van opštine. Gledano u brojkama u 2022. godini smo imali 7 akcija dobrovoljnog davanja krvi i je prikupljeno 263 jedinice krvi. Naš grad još uvijek može da bude ponosan na dobrovoljne davaoce krvi, iako broj davanja krvi iz godine u godinu opada. Građani se odazivaju svakoj akciji koju organizuje Crveni krst u saradnji sa Zavodom za transfuziju krvi u Nišu i pokazuju svoju nesebičnost i veliku humanost i na taj način nekima popravljaju kvalitet života, a nekima spašavaju živote. U Pirotskom okrugu Dimitrovgrad je po broju davalaca krvi na trećem mestu iza Pirote i Babušnice. Osoba koja želi da da krv mora da uradi lekarski pregled kako bi bila sigurna da davanjem krvi neće ugroziti najpre svoje, a zatim i zdravlje primaoca. Svaka osoba koja je zdrava starosti od 18 do 65 godina, od koje se lekarskim pregledom i proverom krvne slike ustanovi da davanje krvi neće ugroziti ni davaoca ni primaoca, može da daje krv. Davalac krvi treba da je teži od 50 kg, da je dobrog opšteg stanja, da ima telesnu temperaturu ispod 37 stepeni, puls da se kreće u okvirima od 50 do 100 otkucaja u minuti, krvni pritisak da je normalan i nalaz po sistemima da je uredan. Muškarci mogu da daju 4 puta godišnje na svaka 3 mjeseca,
a žene 3 puta godišnje, odnosno na svaka 4 meseca. Davalac krvi u našoj zemlji je prosečne starosti oko 38 godina. Obezbeđivanje dovoljnih količina i snabdevanje zdravstvenih ustanova dragocenom tečnošću je izuzetno važno jer se time obezbeđuje normalno funkcionisanje celokupnog zdravstvenog sistema, ističe Jordanov. Negovanje davalaštva krvi je izuzetno važno jer je ljudska krv lek koji može da se dobije dobrom voljom i humanim gestom čoveka i najdragoceniji poklon koji se može pokloniti drugome. Darujući krv darujemo ljubav, nadu, ozdravljenje, vjeru u dobrotu čoveka, a to je i najhumaniji čin solidarnosti sa ljudima koji imaju ugrožen život. Ako je zdravlje najveće bogatstvo, onda je davanje krvi najveća privilegija i treba da je iskoristimo dok možemo, jer se nikad ne zna kada će i kom i u kojoj situaciji zatrebati krv, odnosno kada će nečija dobrota vratiti nekome vjeru u život. Svi smo potencijalni primaoci krvi i zato dok smo mladi i zdravi treba da investiramo u budućnost da obezbedimo dovoljne količine krvi za pacijente. Ogroman značaj u promovisanju dobrovoljnog davalaštva krvi imaju i mediji, jer pored toga što redovno izveštavaju aktivnostima, utiču i na podizanje nivoa građanske solidarnosti i društvene odgovornosti. Nacionalni dan dobrovoljnih davalaca krvi obeležava se sa ciljem da se podigne pažnja javnosti o potrebama koje život znače, da se ukaže na značaj dobrovoljnog davanja krvi, kao i da se zahvali svim ljudima koji nesebično učestvuju u akcijama davanja krvi. Dobrovoljno davalaštvo krvi je samo jedna od aktivnosti od izuzetne važnosti koje Crveni krst u Dimitrovgradu sprovodi. U utorak 9. maja stonoteniski klub Caribrod odigrao je pred play-off u Nišu sa ekipom Radničkog iz Kragujevca. Pobedu od 4:1 izborio je gostujući klub iz Dimitrovgrada. Ekipa stonoteniskog kluba Caribrod je 9. maja u Nišu odigrala meč pred baraža protiv Radničkog iz Kragujevca, kada su dimitrovgradski stonoteniseri slavili rezultatom 4:1. Po 2 pobede za dimitrovgradsku ekipu ostvarili su Radoslav Kotev i Hristo Hristov, rekao je predsjednik stonoteniskog kluba Caribrod Vladimir Dončev. Meč je, kao što znate, već dobili smo sa 4:1. Bio je vrlo dinamičan, igrali smo protiv dosta kvalitetnog protivnika koji je on želeo da dođe da po plasmana play-offa, ali mi smo uspjeli. Ovom prilikom bih hteo da se zahvalim našim navijačima koji su došli u Nišu da nas podrže u velikom broju. Mečevi baraža biće odigrani 21. maja u Dimitrovgradu, a u njemu će pored Caribroda učestvovati još 2 ekipe. 2 od 3 učesnika baraža ostvarit će plasman u prvu ligu Srbije. 21. ovde u Dimitrovgradu se održava po prvi put u ovom sportu play-off, gde će biti ekipe Akademija iz Novog Sada, Radnički Kostolac i naš stonoteniski klub Caribrod. Od ta 3 kluba, 2 ulaze direktno u prvu ligu Srbije. Pobedom u Nišu dimitrovgradski stonoteniseri obezbedili su sebi mesto u baražu za ulazak u prvu ligu Srbije, a stonoteniski klub Caribrod je domaćin ovog događaja. Ministarat na energetika Tejmino Tudelov, pravitelstvo Tuna Republika Srbija Dubravka Đedović, razgovarja v načalo Tuna sedmicata s ministara na energetika Tuna Republika Bulgarija Rosen Hristov za hoda na работата po izgraždane Tuna gazovata vrska Srbija-Bulgarija i vzmožnostite za ponatatašno podobrjavane na regionalno to сътрудничество v oblasta nas namdjavane s priroden gaz. По този повод Джедович посочиче на територијата на Република Србија до момента 43% од работите по изграждането на междусистемната врска Ниш-Цариброд са завршени, което надвишава очакванията и добави, че 43% од уговорените тръби са доставени, а 80% од тях вече са положени по трасето на бъдещия газопровод.
Христов Зајавиче планат се спазва напълно, когато става въпрос за изграждането на междусистемната газова връзка на територията на Република България и покани министър Джедович да обиколят заедно строежите от двете страни на границата в следващия период. До пета горивата на бензиностанциите в Сърбия ще се продават на цени по-ниски от предходната седмица. Бензинът Евро Премиум 95 поевтиня с 3 динара и сега струва максимум 173 динара за литър. Евродизелът е също по-евтин с 2 динара и литър струва 180 динара. В фоайето на културния център с нощи бе открита изложба за живота и делото на царибродския режисьор Златан Дудов, озаглавена «Един българин – класик на германското кино». Също така бе представена и книгата «Златан Дудов – правият път към киното» от Цариброд през София към Берлин, автор на които е Александър Донев. Изложбата по повод отбелязването на 120 години от рождението и 60 години от трагичната кончина на Златан Дудов под название «Един българин – класик на немското кино» е подготвил доцент доктор Александър Донев, кинокритик и изследовател, който работи в Института на българското кино към Българска академия на науките и е преподавател в НАТФИС. Бе представена и неговата книга «Правият път към киното» от Цариброд през София към Берлин, разказваща също за живота и делото на Златан Дудов. Дудов е една много значима личност в европейската и световна кинематография, роден е в Цариброд, а придобива световна слава, работейки в Германия, Франция и Швейцария. На представянето говориха Донка Стоянова Николова и самия автор, доцент доктор Александър Донев. Искаше ми се повече хора да научат за Златан Дудов, а и в Цариброд да разберат повече неща, какво е направил той, защото добре е, когато казваме за неговия велик принос, за неговата голяма кариера, да можем да посочим и конкретните неща, конкретните филми, конкретните стъпки, които наистина го правят толкова значима личност. Струва ми се, че по ред исторически причини той не е достатъчно оценен, не е достатъчно признат. И особено в България, в Германия е познат само от една страна, докато ми се искаше повече да научат и за пътя, от който е тръгнал, мястото, откъдето е тръгнал и защо това място е важно той да стане такъв, какъвто го знаят вече с неговата германска кариера. Авторът сподели, че когато е започнал да пише книгата, е имал само желание да запълни белите полета в биографията на Дудов, най-вече да разкаже за Цариброд, знаеки, че родния му град е важен за неговата биография, а е бил споменат само с няколко изречения. А Цариброд е бил важен, културен, духовен. Мисля, че този период от края на 19 век и първите две десетилетия на 20 век са период на бурно, стопанско, културно, духовно развитие на Цариброд. И факта, че Златан Дудов е преживял това време, е оказало много силно влияние и за неговото развитие. Когато доцент Донев установява гимназията, която след преселването от Цариброд е завършил Дудов в София, разбира, че неговите учители са били едни от най-големите български интелектуалци по онова време – Цветан Радославов и Иван Андрейчин, един от първите в света изследователи на киното, които оказват голямо влияние върху него. Той е бил считан за много труден човек, който не отстъпва от мнението си. Може би всичко това е свързано с неговата биография, факта, че е останал рано без баща, че много от нещата в живота си е трябвало да свършва сам, много от решенията за себе си е взел на собствена сметка, сам избира името си. Това също не се случва много често. Той сам пише писмо до директора на Трета гимназия с желание в дипломата си да бъде записан като с фамилното име Дудов. До тогава във всички документи на училището се е водил с бащиното си име Тодоров. Но осъзнава важността да се свърже с Цариброд и с фамилията Дудови. Онова, което го различава от другите творци в европейската кинематография, е, че той не описва просто действителността, а се старае да я променя. Той е представител на една рядко срещана категория творци, които търсят
възможности този свят да бъде различен. И смятат, че предлагат някакво решение, което е от гледна точка на техните разбиране, техните възгледи в този момент. Сега от нашето историческо знание и за развитието на света, неговите идеи може би изглеждат наивни, но те са били искрени и адекватни на момента, към който се е стремял. Освен това, той е много добро съчетание между най-високите постижения на руското, съветското кино от 20-те години и Брехтовата традиция в литературата, в изкуството, в театъра. Той успява да обедини тези две много важни направления, два много важни възгледа за епохата, в която работи 30-те и 40-те години. Според доцент Донев, най-значимия му филм и най-известен е първия «Куле вампе» или «На кого принадлежи светът», създаден в сътрудничество с Бертол Брехт. Изложбата ще може да се разгледа до края на месеца. Книгата за Златан Дудов може да се взима от библиотеката, където също заинтересованите могат да получат и линк за достъп до електронната форма на книгата.